Najavio sam vam već da ćemo se u drugom dijelu današnje emisije baviti razvojem događaja na Zagrebačkom sveučilištu. Namjerno kažem razvojem zato što i inače je bilo za jednu visokoobrazovnu instituciju vrlo dinamično posljednjih najprije godina, a onda mjeseci. Međutim, posljednjih dana doista svjedočimo ubrzanju brzanju kako nismo u skori vrijeme vidjeli ni na kako je visoko institucija u Hrvatskoj, a čini mi se niti i šire. Sve to prati moja sljedeća gošća Dora Kršul sa portala Telegram.hr. Dora e, Barišić, Pavo Barišić, bivši ministar Barišić e, jutros je objavio senatu da je dao otkaz na hrvatskim studijima prorektoru Čoviću. istovremeno krug oko Čovića nastoji srušiti Barišića. E, brat Ubilački rat tako nekako da s obzirom na to da se zna još od prije da su zapravo čović i barišić dugogodišnji suradnici na što kroz svoje filozofske časopise što na kraju krajeva i na hrvatskim studijima s kojih su zapravo oboje još ranih devedesetih i ustrojili te hrvatske studije i radili zajedno na njima točno je sve što si naveo domagoj na početku dakle danas je redovna sjednica senata koja se održava et dobrom praksom i dalje putem e-maila bez ikakve rasprave i uoči te sjednice Pavo Barišić je obavijestio sve članove Senata da je zapravo dao otkaz odnosno donio odluku o izvanrednom otkazu prorektoru Čoviću koji je profesor na Hrvatskim studijima Znamo li zašto? Odnosno kako je to obrazložio? To je obrazložio onom cijelom procedurom koju je proveo državni inspektorat vezano za ugovor o radu prorektora Čovića odnosno produljenje njegovog ure ugovora o radu koje se desilo u trenutku kada je prorektor imao već preko 70 godina i državni inspektorat je zapravo tu utvrdio da e, taj ugovor o radu, odnosno nastavak rada nakon 70. godine prorektora Čovića nije bio u skladu sa zakonom. Dora, ali nije li to vrhunac bizarnosti? Barišić je prije nekoliko tjedana pisao tom istom senatu kako je Čović, primjer izvrsnosti koju se treba zadržati u dodatnom produljenju u radnom odnosu? Naravno da je bizarnost. I sve što se dešava posljednjih dana, ja bih rekla i posljednjih par sati je cijeli niz bizarnosti na sveučilištu paradoksa, tražim neku još riječ kako bismo ovo sve skupa mogli nazvati, ali očito se sve nešto brzo odvija pa i tako eto dugogodišnja prijateljstva pucaju u ovim okolnostima. I eto, dečki su se očito uh, razišli. Gdje je tu treći prijatelj, Boras? Damir Boras je na Barišićevu zapravo namjeru da da otkaz Čoviću. Danas reagirao time na način što je na Senat stavio točku o razrješenju Pave Barišića kao dekana Fakulteta Hrvatskih studija i tu se zapravo, ovo, kada sam rekla da se posljednjih sati odvija cijeli sijaset bizarnosti na sveučilištu, dakle, Boras inzistira na razrješenju Barišića. Barišić piše i Senatu i sve učilišnom savjetu da, da se to e, razrješenje e, namjerava napraviti protustatutarno jutro se izvanredno i vrlo hitno sastaje sveučilišni savjet na čelu sa lukom burilovićem i savjet donosi nekakve zaključke u kojima pod a kaže da se e, mora obrazložiti o razrišenju dekana jedne sastavnice sveučilišta, što rektor Boras Senatu nije učinio u tom trenutku. A druga stvar je da savjet jasno kaže da se odluka o razrišenju dekana, što je jedna od najkrupnijih odluka koja se može desiti na sveučilištu, mora donijeti na sjednici Senata uživo, a ne da se dopisujemo mailom. E, to isto moramo pojasniti gledateljima koji nisu možda toliko duboko u temi kao nas dvoje, a to je kako rektor Boras, koji je inače znanstveno fokusiran na informacijske znanosti, zamišlja elektronsku sjednicu. Tako što postoji, od, recimo danas se održava sjednica Senata, ona traje od 12 do 18 sati i postoji jedna e-mail adresa u rektoratu sveučilišta na koju svi članovi Senata, kojih je 70, dostavljaju svoje glasove na predložene točke dnevnog reda tako što stave križić na opciju za protiv ili suzdržan. Pišem ti pismo, a bez rasprave? Tako je, bez rasprave. Svaki senator može uz određenu točku dnevnog reda staviti neku svoju opasku koju će ostali članovi senata pročitati za mjesec dana kada se u svoj zapisnik te sjednice. Međutim, u trenutku kad budu glasali, neće imati prilike nekim normalnim putem saznati koji su argumenti njihovih kolega s kojima bi zajedno trebali odlučivati o sudbini sveučilišta. Točno, i imali smo niz odluka od u zadnjih po, godinu dana od kad se sjednice Senata tako održavaju, koje su donesene bez rasprave, u kojima je rasprava bila apsolutno nužna. Uvijek je rasprava nužna na sveučilištu, ali primjerice, bez rasprave je prošle godine u sedmom mjesecu na Senatu smijenjena dekanica filozofija filozofskog fakulteta, na primjer. Dok traje ovo današnje dopisivanje, istodobno čini mi se da dio senatora ipak odlučuje koristiti dostupnu, besplatnu, suvremenu tehnologiju i malo detaljnije analizirati ono što se događa. Točno. I to su informacije koje do nas dolaze već posljednjih par mjeseci, a to je da dio članova Senata, u paralelno sa ovom ovim otvorenim dopisivanjem na mail rektorata održavaju uh, jedan neformalni sastanak putem Zuma gdje zapravo komentiraju uh, točke koje su na dnevnom redu Senata. To je dakle mimo uh, rektora Borasa. Ja pretpostavljam da je i njemu ponuđeno da se uključi na, tu neformalnu, ta, na taj neformalni sastanak, ali uh, Dakle, mi imamo Zagrebačko sveučilište, imamo rektora tog sveučilišta koji nije u stanju u 21. stoljeću osigurati uvjete za jednomjesečno održavanje sjednice putem svih mogućih čuda tehnologije koja su nam dostupna. Pritom je riječ o rektoru koji se cijeli život bavi informacijskim znanostima. Točno, koji je diplomirao na feru, potom doktorirao na filozofskom fakultetu i tamo se bavio informacijskim i komunikacijskim znanostima, tako da evo ne znam u čemu je Točno problem. Znamo li što o tome tko su senatori koji se okupljaju na ovom neformalnom doista online zasjedanju odnosno konzultiranju? Nemamo točne informacije tko su oni. Je li Borasova oporba pretežito ili? Nemamo točne informacije. Ja bih rekla da se tu nalaze kako bi razgovarali e, zapravo e, senatori koji jednostavno smatraju da je potrebno razgovarati tijekom senata. E, još jednu stvar moramo pojasniti. E, u pozadini ovog pokušaja Barišićevog obračuna sa Čovićem i onda Borasovog obračuna sa e, barišićem e, jesu li čović i boras još uvijek na istoj strani ili sad imamo tri strane pa ja bih rekla da e... Rektor Boras i dalje čvrsto stoji uz svog suradnika Čovića, odnosno da prorektor Čović čvrsto stoji uz rektora Borasa, ako će možemo i tako okrenuti, malo se igrati riječima. E, mislim da tu nema nekakvog odstupanja, međutim sada treba vidjeti što će se dogoditi s ovim otkazom koji e, je očito Pavo Barišić dao Anti Čoviću. Međutim, ono što je oko cijele ove priče danas na Senatu zaista nevjerojatno je činjenica da je nakon što je savjet rekao sve ono, dakle, ne možete donositi ovakve odluke na putem maila da se zapravo tijekom same sjednice u dnevni red uvrštavalo još materijala sa obrazloženjima zašto e, treba razriješiti Pavu Barišića. To su nam javljali tijekom dana brojni senatori, e, što je zapravo, ja ne znam je li zapamćeno, da vi dakle, od 12 sati glasate i da vam tijekom e, sjednice i dalje pristižu materijale po određenim točkama, obrazloženja i tako dalje. Ja bih rekla da se i s obzirom na ovo što smo pričali o e, načinima kako se ljudi snalaze da bi raspravljali o točkama na senatu, a i o tome e, kako dakle, se odvija sjednice Senata i kako zapravo rektor mimo savjeta gura svoju točku, ja bih rekla da je sve učilište u fazi samourušavanja, vrlo ozbiljnog. E, pritom da pocrtamo još jednu e, e, činjenicu, dakle situacija u kojoj se pojavljuju novi materijali, a od vas se očekuje samo dopisivanje vodi se one koji su spremni u tome se u zonu u kojoj je teško da će nekome moći argumentirati odluku iza koje su stali kada jednom budu suočeni sa cijelim kontekstom. Naravno, i ne samo to, ne samo ovo dodatno ubacivanje u, u dnevni red, to je u materijale Senata daljnjih obrazloženja i tako dalje. Postoje članovi Senata, i to smo isto danas doznali, koji uopće nisu bili obavješteni o tome da se jutro su 9 sati izvanredno sastaje savjet sveučilišta po pitanju, vrlo krupnom pitanju razrješenja dekana koje, o kojem danas moraju na Senatu glasati. Znači neki članovi Senata uopće pojma nisu imali da savjet danas raspravlja o toj točki i mora donijeti neki svoj sud. E, jako precizno i duboko poznaješ odnose u aktera ove priče, pa u tvoj dojam, mnogi su očekivali da će Boras suočen sa pritiskom i zbog, sjetimo se, afere cijepljenja koja mu sigurno nije pomogla kada je njegov imidž u javnosti u pitanju, ali i zbog nekih drugih poteza pokušati gurnuti što je dalje moguće od sebe i čovića a možda i barišića kako bi opstao što je duže moguće na čelu sveučilišta kako onda ovo daljnje njegovo upetljavanje mislim barišićeva pozicija mi se čini tu relativno jasna ali ova borasova ne toliko je li on možda nakon ove prije dva dana održane tri sjednice uživo dobio recimo to tako pomislio da ima novi vjetar u leđa sigurno je pomislio i shvatio da ima novi vjetar u leđa jer jednostavno rektor Boras je dobio aklamacijom potvrdu da može vladati do kraja svog mandata bez ikakvog bez ikakve zadrške. Zašto ovo radi? Zašto se ovo sve skupa poteže? Tu postoji nekakav sukob Boras se jednostavno našao u situaciji koju nije sam birao, dakle postoji sukob između Pave Barišića i Ante Čovića koji je proizašao iz odnosa na Hrvatskim studijima, a rektor ovdje mora biti nekakav arbitar. Međutim, ono što se u akademskim krugovima uvijek tu priča je da rektor bez greške se priklanja zapravo svom prorektoru Čoviću i to je zapravo i za očekivati u ovim našim krugovima kako pratimo situaciju. Hvala ti za danas. Ja ću na kraju samo pocrtati trenutno prolazno vrijeme. Pavo Barišić kao dekan Hrvatskih studija dao je otkaz prorektoru Čoviću na Hrvatskim studijima nakon čega je rektor Boras zatražio od Senata da razriši Pavu Barišića. Do jučerašnji saveznici sada su na potpuno suprotstavljenim stranama. Dora Kršul sa portala Telegram HR analizirala je ovakav rasplat. Hvala ti za danas. Hvala vama.